A vlada je danas donirala 30.000 maraka domu za djecu bez roditeljskog staranja Rada Vranješević u Banja Luci. Obezbijeđena su i sredstva za otvaranje vrtića u ovoj ustanovi i to krajem godine. Kada cijeli život provedeš ovdje, zavoliš svaki zid, vaspitače, djecu sa kojom dijeliš sve što imaš. Neven Mišković u domu živi 23 godine. Ovdje je sa dvojicom braće odrastao. Sve to zavoliš vaspitače, djecu, ne znam, ne mogu vam reći sad ništa, ali osjećam tu polako, tu, tako da kažem u duši, malo nesigurnost od tog posla, kako ću ja sve sam. Neven je završio fakultet. Dom bi trebalo da napusti kada završi pripravnički staž. Obavljam pripravnički staž na Paprikovcu. Završio sam u Zurotović 8 mjeseci. Sa 10 dana počinjem u hitne i očekujem u budućnosti kad završim pripravnički ispit da dobijem zaposlenje. Pomoći djeci koja ovdje odrastaju nakon što napuste dom, kaže direktor, pokušavaju u dogovoru s gradom. Mi smo uputili inicijativu i molbu gradu Banja Luka za dodjelu jedne ili dvije stambene jedinice koje bi koristili naši mladi po napuštanju ustanove. Vlada je domu donirala 30.000 maraka. Obezbijeđena su i sredstva za otvaranje dječjeg vrtića krajem godine. Za taj vrtić vlada je obezbijedila iznos od 100.000 konvertibilnih maraka i iznos od 100.000 eura putem vlade Republike Srbije. U ovoj ustanovi boravi 70 djece bez roditeljskog staranja, od beba do studenata. Mi ćemo u budžetu za 20. godinu kroz resorno pripadajuća ministarstva obezbijediti jedan grant za ovu ustanovu, tako da ustanova u narednom periodu može se u punom kapacitetu posvetiti obrazovanju i vaspitanju ove djece. Dom Rada Vranješević uskoro bi trebalo da otvori prihvatilište za djecu žrtve porodičnog nasilja, ali i savjetovalište kao prevenciju izdvajanja djece iz porodica.